Mogu knjigu pročitati tri puta i kad čitam svaki put mi je ono... Kako nisam skužio? Ono je tako važno. A prije toga si još u skriptu pročitam. I to. Jer su te teme zapravo, to nisu teme koje si jedno pročitaju pa da sam skužio, nego to je svakodnevna praksa. Iz toga je potrebno svakodnevno osvježavati. Naravno, sad ima već puno knjiga, Dandar Maharaj je napisao Džapa meditaciju, Buriđan Prabhu je napisao prekrasnu knjigu o Džapi. Ima više sad knjiga koje su, i svako ko želi ozbiljno mantrati i još k tome zna engleski, toplo preporučam. Doduše, ovo je prevedeno, ali toplo vam preporučam da čitajte te knjige. Jer je to način na koji možemo, kako bih to rekao, postati... Održavati. Kako? Održavati. Održavati i postati neki način sluga svetog imena na pravi način. Da to sveto ime stvarno postane iskustvo. Ne znam ste čitali intervju sa Šavom s vami u zadnjoj Krišna karti. Mm-hmm. Nešto je Mateja pitala kao u smislu ti naglašavaš srce. On rekao, ne, ja naglašavam iskustvo. Iskustvo. Kao ti naglašavaš da trebamo sa srcem prakticirati bhakti yoga, ali to se može shvatiti ovako, ali Maharaj neka ne, ja naglašavam da svjesnost Krišne mora biti iskustvena, mora biti iskustvo. Ne ritualno prakticiranje nečeg. U tom smislu. I u biti ako želimo stvarno napraviti nekakav ozbiljan korak u duhovnom životu, džapa je izuzetno važno. To je nešto što prije ili kasnije. Dok smo mladi, onda postoji taj nekakav elan i energija, mladenačka energija koja nas pokreće da aktivno uključimo tijelo u različite aktivnosti za Krišnu. Ali ako želimo stvarno nastaviti svoj razvoj, da nam svjesnost Krišne ne bude hobi koji traje neko vrijeme, i onda kad postanemo ozbiljni ljudi, se bavimo ozbiljnim stvarima. Znači, te mnoge bakte koji su u mladosti bili, čak i živjeli u hramu, bili sanketan bakte, a sad su ozbiljni ljudi koji rade ozbiljne stvari. Ne znam, trkavaju se s tim mlade načke. Hare Krishna, Hare Rama. Dakle, to se dogodi ako ne uđemo duboko, stvarno u sadanu pjevanja svetog imena, istina. Ako ne uđemo duboko u sadanu pjevanja svetog imena, će se to dogoditi. Jer nećemo jednostavno, dok smo mladi, dok se upoznamo sa svjesnošću Krišne, nam je to sve intrigantno i zanimljivo. Onako mistično nešto, Hare Krishna, pa glazba, pa ljudi i tako dalje. A onda kad dođu posao, obitelj, obavezno, onda to real life. Ko će sad baviti s tim? Ali zapravo, mi moramo doći do tog da nam, i kad imamo 70, ko sad se Rukh Maharaj i Buriđan Prabhu, da nam to bude. Sad za Rukh Maharaj ustaje svaku noć u jedan u noći i piše statuse na Facebook. Ustao sam jedan, mantrao sam 12 krugova swiftly. I tako, on tako živi svoj život. Znači u 70. godini života njemu je sve to ime još uvijek izazov. Fora, cool, pojam, što kako god hoćete to nazvati. To može biti i u godinama kad imaš, jer to vrijedi sam da ovakad... Naravno, za svakog vrijedi. Duša je uvijek mlada, vječno mlada. Sad Rupko s vami je jedan od naših duhovnih učitelja, koji ima 70 godina. On je 36. godište, koliko je to? To se više... 70. 60 smo je 2014. 70. Ja nemoj ti feruti. Brzko matematiče. Ja ne ti ne pokušao. Da, 70 osoba. Aha, onda 70 i... 75, znači 75 godina sad se Rukh Maharaj ima, čovječe, ja mogu vjerati. Pa čovječe, šta pa nije to tako put? Pa nekad pogledaš s vami, jel? Ja sam ga vidjela prije nekih 5 godina i ne bi nikad znala da nisi sad rekao, ne bi pomislila. Da toliko godina. Dakle, 75 godina
on ustaje jedan noć i totalno entuzijastično ima te krugove. Zanimljivo je neko jedan bata u razgovoru o tom kako se, kako mantu, kako stav imaju bati koji su uzeli kao glavno. Kaže, tom mantranje počinje dan prije, to se planira dan prije kad ćeš imati, kojim stavom, kako ćeš ti pristupiti svetom imenom sustavu. Mm-hmm. Znači, to je ti sudjeluješ, ti si već u napretku, ajmo reći, ti ne sada čekaš, je, pa desilo mi se, nisam, ne, ti planiraš mantranje. Sustavno pripremljeno. Jedva čekaš uvijek. To je glavni projekt. Da, to je baš... Glavni projekt. Pa, na jednom predavanju, mislim da je... Sad ne znam koje drže predavanje u hramu, je dakle priča da po vedskom sistemu dan počinje, kako je rekao, 6 na večer ovaj dan, ti počinje kao sljedeći dan, da ti se onda pripremaš sve meditaciju na to kad ćeš se ustati. To je po vedskom sistemu, on je tako rekao, ja sad ne znam sad, ja to nisam provjerao, ne znam gdje je provjerao, ali on je tako opisao to. 6 na večer završava dan i onda ti počinje drugo. Pa je. Već praviš prema, recimo. U stvari cijeli dan je mantra. Mislim, trebalo bi biti da svi 24 sata na dan mantramo, ali kad pogledate, svi znate, kad ujutro odmantrate, kakav je taj dan i kad ne odmantrate, kakav je taj dan, odnosno da stalno mislite na to kad ćete mantrat, opet, kad ćete opet nadoknaditi za ostale krugove. Je li tako? Je, ali znaš što je zanimljivo? Da kad se učinimo sve to ime kao životnim prioritetom, onda čak i ako zbog nekog službe ili neka obaveza ne uspiješ jutro mantrati, tvoj dan je i dalje kompletna meditacija na sve to ime, gdje ti zapravo sediš, planiraš dio dana, kad ćeš jednako kvalitetno odmantrati kao da si jutro. I onda opet će nema razlike u biti. E, super, hvala. Ne, meni se događalo da odem u Sanketan bez jednog kruga i podijelim 20-30 knjiga. Pa dobro, zato što si se bildao godinama prije. Da, i zato što imaš službu, recimo dogodi se, ne znam, da moraš kuhati ujutro, da moraš voziti negdje daleko bakte i nešto, ali onda, ono, sjedneš podne i odmantraš sve krugove. Tako je, baš sam Hrvoje novi bakta, jedan sam rekao, ako ne uspiješ ustati na mangalaratik, što znači da ne možeš mantrati u onom periodu, onda ako možeš, posle lekcije, samo malo, ako možeš bez doručka, samo ostane u temporumu i nemoj uopće izlaziti iz temporuma poslije lekcije, nego iz mantra i krugove. Ako baš moraš nešto pojesti, onda pogledaj samo malo voća, ček tek toliko da i vrati se u temporum i prvo od mantra i krugove i dan će ti biti kao da si mantra ovako. A ako odeš na doručak pa sjedneš na čaktu, pa na fakticu, pa onda ide poslije sat vremena, sat i pol je doručak, pa onda još odmor. Pa nakon odmora još moraš sjesti na ovom stolicu. Da se odmoriš od odmora. Pa onda oglodniš jer je već u njega ručka. I ode da vam reci, brate. Pričao si da je kirtan i da je džapa, da su, nema razlike. Ali opet je što pravo protivljeni naglasak na to, kao na džapu. Baš, mislim, ti je li pokret? Stavio je naglasak na kirtan. Da. Džapa služi da možeš imati kvalitetan kirtan. Zapravo to je međuovisno. Jedno ovisi drugom. Ako imaš dobar kirtan, onda ćeš biti inspiriran lijepo mantrati. Ako lijepo mantraš, bit ćeš entuzijastičan jer da ćeš čekati neki kirtan. Hare Krishna, Hare Krishna. A možeš reći tvoje osobno mišljenje, zašto mi na inicijaciji obećujemo 16 krugova, a ne znam, 2 sata kirtan? Ono, mislim, to je osobno, ona je zajedno. Kako ti to osjećaš, tu instrukciju, ako je Mahaprabhu dao instrukciju sam kirtan? Svi znamo koja to razlika je. Skup. Mahaprabhu je također dao instrukciju da pije na brejanu. Mahaprabhu je sam 64 kruga mantra svaki dan. Znam zašto? Zato što postoji opasnost da kirtan postane sense gratification. Da postane zabava. Jer ako nismo čisti, većina ljudi zapravo koji nisu čisti mogu uživati u kirtanu na materijalnoj razini. I mislim da je baš Guru Maharaj objašnjavao, da baš mi je pričao o tome, jednom smo šetali po snijegu, po Bizu, koji je baš pričao kao kako je to kao kad
uživaš u pjesmi. Pjesnik napiše pjesmu i ti uživaš u toj pjesmi, ljepoti te pjesmu. Ti si uživatelj, nije Krišna uživatelj. Tako isto, pjevanje, ako nismo postali pročišćeni, ako nemamo razumijevanje da smo vječni sluga Krišne, je zapravo poput uživanja u pjesmi, gdje mi zapravo se stavljamo u poziciju uživatelja, a ne uživanog, ne ono ko pruža zadovoljstvo Krišne. I u biti, džapa je, jer u kirtanu postoji puno distrakcija za stav služenja. Evo, Češa je glazbenica pa može reći, možeš uživati u zvuku, u ritmu, u boji glasa, u niz stvari možeš uživati u kirtanu, koje nisu uopće spiritualne. Ali u džapi nema ničeg u čemu možeš uživati. Samo sveto ime. Možeš uživati u svetom imenu ako si čista duša koja se povezala s Krišnom. I to je cilj da dođemo do toga. Ali ako, dok nismo na toj razini, mi zapravo neki način ulažemo napor kako bismo došli do te razine. A u izvjesnom smislu, mislim, ovisi o motivaciji koliko će ti biti teško. Ako ćeš gledati TV i mantra, nije teško. Ko što bi uživo u kirtanu, ajmo tako reći. To nije mantranje, to je... A to nije mantranje, to neće ovo nije kirtan. Da. Sad kako... Ovo, jednaka je opasnost da sklizneš, kao bi rekao. Pa da, možda, možemo tako gledati. Mislim... Ne smo se gledati televizor. Ni YouTube slide show. To je moje iskustvo. Moje iskustvo, pitao si me za... Moje iskustvo je to. Meni je mantranje nešto što smatram baš ono totalno svetom aktivnošću gdje to stvarno moj pokušaj istinskog, iskrenog povezivanja sa Krišnom kroz proces čežnje za Krišnom, gdje ja pokušavam stvarno ući u to raspoloženje, Krišna molim te prihvati me, tako sam daleko, tako sam ono, bespomoćan. U kirtanu mi je teško u tom raspoloženju pjevati. Ponekad kad su neke ono, melodije usporene, mogu isto prizvati to raspoloženje, ali čim počne, jednostavno onda ide ono stvarno uživanje. Čapa je intimni. Ne mogu to gledati kao meditaciju da slavimo Krišnu. Da, da. Pa da. Između ostalog, džapa mora biti slavljenje Krišne. Jer nekad, jedan bakta je rekao kao, nije bitno kako se ti osjećaš, bitno kako se Krišna osjeća kad ti mantraš. Nije bitno kako se ti osjećaš kad mantraš, nego je bitno kako se Krišna osjeća kad ti mantraš. A možda je to povezano. Yeah.